Jednom davno, na jednom brdu, živio je stari krhki vijest. Imao je 3 unuka. Jedno jutro starac pošalje unuke da pronađu med. Strah i nelagoda su obuzela unuke, sjetivši se priča o zlobnom i nemilosrdnom bjesomaru, vladaru šumskih bjesova o kojem je djed pričao. Sve se to činilo pretiho i premrtvo. Lijedi i preplašeni nikad prije nisu izašli van na posao u ovako rano vrijeme. Kako bi se utješili, počnu sazivati Boga Svarožića, vladara sunca i svjetlosti, da im dođe. Moj Bože Svarožiću, zlatno sunce, bijeli svijet, moj Bože Svarožiću, luna i le. Potjeh! Šta? U taj tren nestane svjetlo oko njih. Što me zovete kad me se bojite? Momčići Logopčići. Svarožića zovete, Svarožića se bojite. Bijeli svijet spominjete, bijeloga svijeta ne poznate. Nego, hajde da vam pokažem svijet, i zemlju, i nebo, i da vam rečem što vam je suđeno. Ponajprije, vidjevše sve blago i sva polja i sva dobra i sva bogatstva što ih onda na svijetu vijaše. Onda viju kruže, pa vide sve vojske, sva koplja, sve vojskovođe i sve su ulice do tada stvorene. Pa onda još jače viju, vrte kruže i okreću se, dok iznenada ne vide sve zvijezde i mjesec i vlašiće što postoje. Sada ste zaista vidjeli sve, a sada me poslušajte. Ostanite na krčevini i ne ostavljajte djeda, dok vas on ne ostavi. Eto, stomu mastih pilića. Koliko brzi to jesta. Unuci se hitro pokupe i krenu natrag kući, a bjesomar, sav nervozan, ode u šumu gdje pronađe bjesove u ružnom bodljikavom i štoviše mrtvom bilju. Bjesovi su bili sve samo ne dobro, ružni, sitni, zlobni, prljavi, glasni, naporni, znali su pištati, zviždukati, proizvoditi svakakve ružne zvukove. Bili su jednostavno luda i bezglava čeljad. Uzevši sa sobom 3 bijesa, zabudi se bjesomar na starčevoj kolibi. Na njegovu sreću, braća su zaboravila Svarožićeve riječi. Marune, što ti je Svarožić pokazao i rekao? Ajde, idi! Silna bogatstva, kolibu od drva najboljega i mnogo krzna najskupljega. Biću najbogatiji među nama. A ti, Ljutiša? Da.
Vidio sam ljude naoružane, lukove i strijele, robove i glad. Biću najsilniji među nama. A što je s tobom, potjeh? Ne znam, djede. Za razliku od Maruna Ljutiše, Potjeh nije poslušao bijesa. Dok je bjesomar pokušao pronaći rješenje, Marun i Ljutiša krenuše u potragu za svojim obećanjima, a Potjeh, ne dosjetivši se istine, odluči krenuti na put da sazna Svarožićevu istinu. Nezadovoljni ga bijes nije mogao zaustaviti, te ga je izgrlio i pustio. No kako je Potjeh otišao, tako se treći bijes vratio, a ovaj je puta vratio Potjeha. Potjeh i bijes bili su vezani jedno uz drugo. Stane odmori Potjeh na jednom kamenu, a bijes samo nastaje sa svojim nebulozama. Bacao je guštere na njega, travu i liše pod odjeću, svakog bube pod rukave. Unatoč svom tom naporu za bijesom, Potjeh nije odustao u svojoj potrazi za istinom. Jednog je čudnovatoga dana bijes smislio novu igru, popeo se na vrh stijene sa kojeg se strmo spušta potok gdje se onda bijes spustio kao munja. Pozvao je i druge bijesove da se dođu igrati, a Potjeh nije imao namjeru igrati se ni tolerirati tonu bijesova odjednom. Primijetio je kako na mjestu gdje se spuštaju postoji kamen koji sprečava bijesove da padnu u zdenac. Maknio je taj kamen, a svi su po redu počeli padati u jamu. Potjeh je mislio da je napokon pronašao mir, no nekoliko trenutaka kasnije se čula ekstremna galama i buka iz mjesta gdje su pali, da Potjeh jednostavno nije mogao razmišljati. Hitro ih je oslobodio kako bi se riješio buke, te su se svi razišli, a s Potjehom je ostao stari bijes. Tada je shvatio da je suđen na suživot sa bijesom. Znaš, Potjeh, možda je tvoj djed već mrtav koliko dugo razmišljaš. Možda je u pravu. Ne znam što je s djedom. Je li mrtav, bolestan? Muči li se sa mojom braćom? Što se događa? Te, hoćemo se riješiti više one starkelje? Pa to smo i planirali. Ali ja neću biti počinitelj, hajde ti. Nikako, ne mogu to napraviti. Pa kako ćemo ga onda srediti? Možemo spaliti kolibu i praviti se kao da se ništa nije dogodilo. To, care! Braća su zaključali kolibu i pobjegli u planine kako ne bi čuli djedov urlik za pomoć. Kada se vijest probudio, nije žalio za svojom smrti, tek samo što nije mogao vidjeti Potjeha u svojim zadnjim trenucima. Vršiću, možda su mi molite reći istinu? Tko sam ja i što mi je sudbina? Ej, momčiću, rekao sam ti da ostaneš u djeda svoga, dok mu ljubav ne radiš. Mislio sam da si ti najmudriji od braćana, a eto ti baš i jesi najluđi. A da si poslušao srce svoje, kad ti je na pragu Oliver govorio, da se povratiš i da ne ostaviš djeda. Eto ti, jadan, bez istine i bez mudrosti. Nakon što Svarožić nestane, Potjeh shvati da mora brzo otići natrag do djeda.
Prije svog odlaska otišao je do Zdenca da se umije, ali previše se nagnuo, pao je i topio se. Stvarno je mrtav. La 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 la. La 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 la. Stvarno je mrtav. Možda nije bilo tako loše s njim. Kako su bijesovi čuli plać, napuštaju braću da pruže suosjećanje svome bijesu. Brate, što smo to učinili? Sva tri bijesa uzmu kožu i odnesu ga bijesomaru natrag pod ikavo trnje. A gdje je Potjeh? Utopio se u Zdencu, djede. Jako nam je žao, djede. Postaćemo tvoji robovi do kraja života i slušat šta god Samo me vodite do Potjeha. Molim vas. Ovo je prestrmo za nas. Kako ćemo se samo popet? Moramo nekako. Makar se slomili. Zbogom Ljutiša, zbogom Marune. Što je tebi, dijete moje? Evo me, djede. Izdignula iz Zdenca neka velika svjetlost i prenijela me ovamo. Na ovu da dospih. A dvor ne puštaju, jer sam se od tebe ogriješio. Zagrle se, a zatim starac uzme Potjeha za ruku i odvede ga na vrh stepenica do veličanstvenih Svarožićevih dvora. U dvoru čeka Svarožić, a Ljutiša i Marun se pojave natrag kod kolibe. Svoje živote provedu čestito i valjano, odgoje sinove i unuke kao pošteni ljudi, a bijesomar ostane osramoćen i bolestan od svetoga dima, dok ga vijest zada.
arrows whizzing by like streaks of light. I tried all that I could to stay and fight as the youngin' roamed the street. Families broken at my feet, life itself suspended by a thread. Oh, I was hurt that I wasn't dead. I gaze off into the back.